Because Gooley. Doviđenja. Doviđenja od suda. Hajde, hajde, vozi, razguli da ne budeš gdje. Fak je vam bezobrazni, kako te nije stid da se pojavi? Uopšte. Doći sa pištoljem. Pa dođi odmah! Dođi odmah! S kakim pištoljem? Jebam li ti majku, kome prijetiš? Jel? Ha? Kome prijetiš? Kome prijetiš? Ha? Kakav pištolj? Kakav pištolj pominješ? Ha? Čoveče! Kakav pištolj pominješ? Jeli? Ha? Kaka pištolj? Kome vi se prijetite? Ne možeš ovdje prijetiš nikome, jel jasno? Razguli! Razguli, ja te ne vidim zadatke! Ja idem, ostavi me na bilje, pa vidiš da idem! Razguli! Razguli, ja te ne vidim nekome! Zadatko vam nabije! Majmune! Ti ćeš pištolje da prijetiš nekome! Brš! Fakino na jedan! Boli ti pištolje, mati! Ko doći? Što je? Gdje doći? Mami.